Kuglice dobrih želja stigle su na Korzo. I to već 8. godinu u nizu u organizaciji Udruge studenata biotehnologije Sveučilišta u Rijeci. Kao studenti željeli smo malo pomoći svoje zajednice. Mi smo se, naime, iz raznih dijelova Hrvatske smo došli. Htjeli smo dati nekakav doprinos svome gradu gdje studiramo. Te smo rekli, ok, najljepše što možemo je donirati hvale vrijednom radu raznih udruga u gradu Rijeci. Tako da se svake godine bira druga udruga koju ćemo donirati novac. A sva prikupljena sredstva ove godine idu udruzi Uzor, čije djelovanje obuhvaća programsko suzbijanje nasilja nad ženama i djecom te nasilja u obitelji. Po kuglici donira se 4 eura, imamo pripremljene 400 kuglica i dakle osoba donira u kutiju iza mene, napiše svoju želju koju će potom staviti u kuglicu i objesiti je na bor. Kuglicu sa željom na bor je objesila 9-godišnja Rita. Želim da mi obitelj bude sretna i zadovoljna i zdrava. Jako mi se sviđa zato jer svi mogu napisati svoje želje. A svoju želju napisao je i gradonačelnik Rijeke. Obično se o željama ne govori, no mislim da je zdravlje nešto što nam je svima najbitnije. Humanitarna akcija Kuglice dobrih želja odvijaće se na Korzu i sutra od 9.30 do 19 sati. Od samog početka podršku akciji daje i grad Rijeka. Ove godine hvale vrijednu inicijativu riječkih studenata prepoznalo i veleposlanstvo Kraljevine Norveške u Hrvatskoj. Ja se zahvaljujem Norveškom veleposlanstvu u Republici Hrvatskoj i Navis Konzaltu i Konzbergu koji su donirali božićno drvce i ukrase i u stvari omogućili Norveške dane u Rijeci sa cijelim nizom aktivnosti u ovo predblagdansko doba, doba došašća i adventa, tako da zaista mi je drago da i oni najmlađi sugrađani će naći najviše u stvari aktivnosti u cijelom ovom mjesecu. Ovom simboličnom gestom Norveška želi izraziti zahvalnost Rijeci i za dugotrajno prijateljstvo i partnerstvo. It's nice to bring Christmas with us, and we have lots of Christmas traditions in Norway. We have had the tradition of donating Christmas trees, especially to London, which is quite famous. It might not be a white Christmas, it's a wet Christmas, but you know, who cares? At least it's Christmas. Thanks. Priključili smo se akcije, naša firma je jako vezana za Norvešku i praktički smo razvili u nekih 27 godina firmu od nekoliko ljudi do 170 ljudi u tri grada, Split, Rijeka, Pula. I jako poštujemo Norvešku kao naciju, njihovu kulturu isto. Božićno izdanje Norveških dana u Rijeci održavat će se od 5. do 20. prosinca u Dječjoj kući. Održat će se brojne radionice, predavanja, kvizovi te glazbena, kulturna i zabavna događanja kojima je poveznica Norveška, a namijenjena su obiteljima, djeci i mladima. Predstavljanje Norveških dana obogatio je danas i dječji zbor KAP.